Dragi učenici, lijep pozdrav, dobrodošli u video lekcije iz hrvatskog jezika. U sklopu teme Život na daskama govorit ćemo o ženskim likovima u književnim djelima. Danas ćete analizirati i uspoređivati hrvatske i svjetske književne tekstove na sadržajnoj i izraznoj razini primjenjujući književno-teoretske pojmove vezane uz dramske vrste. Povezivati književni tekst s drugim tekstovima prema obradi književne teme, uporabi književnih tehnika, zajedničkim motivima i predodžbama. Opisivati simboličku vrijednost književnog ili diskurzivnog teksta, europskog kulturnog kruga i baštine za hrvatski kulturni identitet. Za praćenje video lekcije pripremite bilježnicu, olovku, računalo s pristupom internetu. U svakom trenutku možete zaustaviti prezentaciju i prilagoditi brzini svoga rada. Komentirajte misao Mary Wollstonecraft, autorice teksta Obrana ženskih prava, smatranim jednim od najranijih radova feminističke filozofije. Vrijeme je da se izvrši revolucija u ženskim manirama, vrijeme da ih se vrati njihovom izgubljenom dostojanstvu, te ih se učini da kao dijelom ljudskog roda rade reformirajući sebe kako bi reformirale svijet. Najsavršenije je obrazovanje ona vježba razumijevanja koja je najbolje izračunata kako bi ojačala tijelo i oblikovala srce, ili, drugim riječima, kako bi omogućila pojedincu zadobivanje onih vrlina koje će ga učiniti neovisnim. U stvari, farsa je nazvati neko biće čestitim ako njegove vrline ne proizlaze iz korištenja vlastitog razuma. Ovo je bio Rousseauov savjet što se tiče muškaraca, ja ga proširujem na žene. Ne želim da one, misli na žene, imaju moć nad muškarcima, već nad sobom. Možda ste zapisali. Zahtjev Mary Wollstonecraft bio je da se ženama omogući obrazovanje kako bi se preobraženjem u racionalna bića i neovisna ljudska bića mogle u potpunosti ostvariti. Mary zahtjeva da se ženama vrati izgubljeno dostojanstvo i provodna nit u svim njezinim knjigama i radovima, koja je bila namijenjena majkama, učiteljicama i mladim ženama, je važnost razuma i poticanje analitičkog načina mišljenja u odgoju djevojaka. Dokažite tvrdnju služeći se te tablicom koju možete ispuniti tijekom videolekcije. Tvrdnja je: dramatičari Henrik Ibsen i Ivo Vojnović stvorili su u svojim dramama Nora, Ekvinocij i Sutun ženske likove koji se bune protiv obespravljenoga položaja žena u društvu u kojem žive. Podsjetnik što je te tablica, dakle te tablica je tablica koja je podijeljena na dva dijela, ona služi za bilježenje usporedbi tijekom neke rasprave, dakle s jedne strane pišete dokaze za točnost tvrdnje, a s druge strane pišete dokaze za ono za što mislite da tvrdnja nije točna. Pročitajte ulomke iz drame Nora ili Kuća lutaka Henrika Ibsena i slijedite smjernice u analizi glavnog ženskog lika. Objasnite što želi Nora, opišite reakciju Norina muža na njezin zahtjev. Protumačite značenje sintagme ozbiljno razgovarati. Odaberite jednu tvrdnju i dokažite je. Nora zna ozbiljno razgovarati. Helmer zna ozbiljno razgovarati. Nora Helmer, žena i majka, želi ozbiljno razgovarati sa svojim mužem Torvaldom. Sjedaju za stol, jer stol je ravnopravno mjesto razgovora. Torvald je zbunjen riječju ozbiljan, ne doživljava Noru spremnom za ozbiljne razgovore. Koristi se riječju voljeti, koju isto ne razumije, miješa ljubav i ugodu koju osjeća prema Nori. Ozbiljno razgovarati mogu osobe koje promišljeno i sređeno razmjenjuju misli i stavove. U ovoj dramskoj situaciji to je Nora, a Helmer, iako muškarac i to se od njega očekuje, nije sposoban razgovarati s Norom. Pročitajte sljedeći ulomak iz drame Nora ili Kuća lutaka i slijedite smjernice nove u analizi
glavnog ženskog lika, odnosno Nore. Protumačite način na koji su Noru doživljavali njezin otac i suprug Torvald, odnosno kako muškarci doživljavaju ženu prema ovom tekstu. Povežite taj doživljaj s mišljenjem Mary Wollstonecraft. Pročitajte i treći ulomak iz drame Nora ili Kuća lutaka i slijedite smjernicu u analizi glavnog ženskog lika, odnosno Nore, to jest objasnite Norinu odluku u zadnjoj rečenici. Dakle, vjerojatno ste u smjernicama zapisali nešto slično. Otac i suprug doživljavali su Noru lutkicom. Nije mogla izreći svoje misli ni ocu ni mužu, tako da ih je zatajila, jel misli. Spriječili su je u razvoju, živjela je u stvari kao prosjak od njihove milostinje. Ona je bila vesela, ali ne sretna. Taj model obiteljskog i društvenog odgoja primjenjivala je na svoju djecu. Nora, osviještena žena, želi prvo sebe odgojiti, odnosno promijeniti, kako bi mogla biti žena i odgajati djecu. Dakle, to je nekakav smisao zadnje rečenice, odnosno Nora u toj zadnjoj rečenici pokazuje da je svjesna sebe, svoje uloge i da želi to promijeniti. Prema Mary Wollstonecraft treba odgojiti žene za korištenje vlastitim razumom, te time vratiti izgubljeno dostojanstvo. Evo, to možemo povezati sa ovim tekstom. Ispred vas je ulomak završetka drame Ekvinoc Ive Vojnovića, koja je bila prvi put izvedena prilikom otvaranja Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu. Pročitajte ulomak i slijedite smjernice u analizi glavnog ženskog lika. Opišite što je Jele učinila. Svojim riječima protumačite na koji način Jele objašnjava svoj čin. Opišite kako Jelin čin tumači Frano, a kako narod. Objasnite Jelinu zadnju odluku. U kakvom je to položaju bila cijeli svoj život da se odlučila za ubojstvo i samoubojstvo? Zaključite kakav je položaj žene u Vojnovićevu tekstu Ekvinoci. Radnja Ekvinocija smještena je u pučku sredinu među Dubrovački, Gruški puk i njegov govor. Dramska situacija Ekvinocija je poznata, često obrađivana u književnosti. Mladom zaljubljenom paru, Anica i Ivo, u ovom tekstu, kao smetnja javlja se djevojčin otac, kapetan Frano i stariji bogati ženik Niko Marinović. U ulomku u kojem analiziramo lik Jele, ona ispovjeda pred narodom i parokom svoj čin. Ubojstva Nike Marinovića kako bi spasila ljubav njihova sina Ive i Franine kćeri Anice koji brodom odlaze u Ameriku. Niko je ostavio Jelu trudnu u mladosti, a povratkom je odbacuje te želi Anicu za svoju buduću ženu. Nerazumijevanje za patnju žene u patrijarhalnom društvu očituje se ovdje u ovom ulomku i u Franinom činu koji želi da se Jele kamenuje. Međutim, narod shvaća Jelu, oprašta joj i uspoređuje ju s Uditom. Jele u duhu grčkih tragedija ostaje tragično do kraja. Ne vidi smisao života bez svog sina Ive, a pred njega više ne može stati jer je ubojica, te klonula duha baca se s litice, odnosno stijene. Remek djelo Ive Vojnovića, Dubrovačka trilogija, prati pad Dubrovnika i nestanak Dubrovačke vlastele kroz razdoblje od gotovo 100 godina, od ulaska Francuza u Dubrovnik do 1900. godine i prodora novih ljudi i novih vremena. Pročitajte ulomak iz drugog dijela trilogije drame Suton. I kao i u dosadašnjim tekstovima, pratite smjernice u analizi glavnog ženskog lika. Usporedite Marin i Pavlin stav prema ljubavi između plemkinje i pučanina. Objasnite Pavlinu odluku,
Protumačite simboliku atropos i pavlina čina. U ulomku nam se pojavljuju dva ženska lika. Mara Beneša, bivša vladika, dubrovačka plemkinja i majka triju kćeri, koja ne prihvaća i ne dopušta ljubav između plemkinje i pučanina, odnosno svoje najmlađe kćeri i pomorca Luje. Pavle, ona je zaljubljena u Luju, pomorca koji je materijalno vrlo siguran, ali je pučanin, kmet, i ta ljubav nije dopuštena, odnosno sramotna je u plemstvu. Pavlin završni čin rezanja kose i odlaska u samostan je, možemo povezati i sa grčkim mojrama, odnosno sa trećom mojrom Atropos, koja reže niti života škarama i tako najavljuje smrt. Dakle, Pavla reže svoju kosu i odriče se života. Odriče se života jer ne može živjeti u ljubavi s Lujom, a ne može živjeti ni sa svojom obitelji koja ne razumije njezinu ljubav, koja živi u prošlosti. Objasnite dramsku situaciju u kojoj ova tri ženska lika donose sudbinsku odluku. Prisjetimo se prvo što je dramska situacija. To je trenutak u kazališnoj predstavi koji je dramatski važan ili istaknut. Sva tri ženska lika svojim činom pobunjuju se protiv društvenog položaja u koji su stavljene. Nora odlučuje ostaviti muža i djecu, te time prekinuti ulogu žene lutke u braku s Torvaldom, iako je od trenutka kad se borila za njegov život prestala biti lutka. Jele odlučuje ubiti Niku, bivšeg zaručnika, kako bi njezin sin dobio priliku za sreću, ali zbog prevare, poniženja i društva koje štiti onoga koji je muškarac i ima novac. Pavle odriče se vanjskog svijeta propalog plemstva, jer ne može ljubiti pučanina, te reže kosu i odlazi u samostan. Usporedite sada ova tri ženska lika, Noru, Jele i Pavle. Nora Helmer je Torvaldova žena i majka njihove troje djece. Ona je žena lutka, žena patnica, fatalna žena i žena borac. Kao žena lutka već smo objasnili, dakle, i muž i otac ponašaju se prema njoj kao prema lutki. Pokazuju njeznu ljepotu, ljubkost. Ponašaju se prema njoj infantilno, te ona to isto radi prema svojoj djeci. Da je žena patnica, vidi se u situaciji kada dobrovoljno podnosi žrtvu za svoga muža. Krivotvori očev potpis kako bi dobila novac za njegovo liječenje. Šuti i čuva tajnu vraćajući novac, sve dok nije ugrožena. Jedino se povjerava ženi, dakle svojoj prijateljici Kristini Linda. Fatalna žena pokazuje se u onom trenutku kada zanosno pleše pod maskom po Torvaldovoj želji. Žena borac u završnoj sceni, ona odluči skinuti masku i donijeti samostalnu odluku, što smo također vidjeli. Odlaskom od Helmera, Nora postaje žena heroina i simbol borbe za ženska prava. Prva je žena evropske književnosti koja se pobunila protiv društvenih normi. Norin odlazak je i pobuna protiv modernog patrijarhalnog društva u kojem je žena podređena mužu, odnosno muškarcu. Druga dva lika su likovi Vojnovićevih drama. Jele je glavni lik drame Ekvinoci i simbolično utjelovljenje majke, tragičan lik žene, majke, mučenice i osvetnice, čija sudbina ima mjestimice antičke dimenzije. Ona je siromašna žena koja duboko skriva svoju sramotu, ostavljena je trudna. Duboko ranjena, mučena grižnjom savjesti, osramoćena i ponižena, postaje osvetnica, ubija onoga koji joj je sve to dao, kako bi zaštitila sreću svoga sina. Ekvinoci se događa i u njoj samoj. Narod joj oprašta njezin čin ubojstva, ali ona, potaknuta parokovim riječima, ne zna hoće li joj sin oprostiti.
svjesna da više nikada neće vidjeti sina, pada mrtva. Završna scena samoubojstva je, već smo rekli, u duhu antičkih tragedija. Pavle je jedna od triju kćeri Mare Beneše, Dubrovkinja i plemkinja u vrijeme propasti dubrovačkog plemstva, lik iz drame Suton drugog dijela dubrovačke trilogije Ive Vojnovića. Zaljubljena je u pučanina Luju, njihova ljubav se ne može ostvariti zbog besmislenih društvenih razlika. Osiromašeno plemstvo živi u iluziji starih vremena. Ona odbacuje svoj život i odlazi u samostan, simbolično reže kosu i odriče se svog vanjskog života s obitelji. Henrik Ibsen jedan je od najutjecajnijih i najcjenjenijih evropskih dramskih pisaca kraja 19. stoljeća. Naziva ga se ocem dramskog realizma i smatra pretečom moderne psihološke drame. Djela mu se i danas vrlo često izvode u cijelom svijetu. Svojim je dramama često skandalizirao suvremenike i na kazališne daske donosio teme o kojima se ranije nije govorilo. Njegov je utjecaj na zapadno kazalište 20. stoljeća izniman, pa i na hrvatsko, osobito u doba moderne, kada je u Hrvatskoj bio najizvođeniji strani autor i izvedena su mu u kazališnim kućama gotovo sva djela. S druge strane, Ivo Vojnović je najistaknutiji hrvatski dramatičar moderne, često nazivan i posljednjim velikim dubrovačkim piscem. U usporedbi između Ibsena i Vojnovića možemo izdvojiti nekoliko točaka. Sigurno je najvažnija tragika vremena, koja proizlazi iz razdvojenosti čovjeka gdje se istina sukobljava sa istinom. Sukobljavanje je u samom liku, odnosno prodire se u dubinu ljudske prirode. Postavlja se pitanje morala, obitelji i društvenog života. Ibsen je sigurno utjecao na Vojnovićeve drame u buntovništvu ženskih likova. Odnosno, ti ženski likovi nemaju mogućnost ostvariti se, pa žive u nekakvom neskladu sa svijetom oko sebe, što smo mogli vidjeti na primjeru Nore, Jele i Pavle. Također, Ibsen utječe na Vojnovića i u okviru tematske i prostorne ograničenosti. Dakle, sva zbivanja koja smo gledali u obitelji Helmer, slično vidimo i obitelji Beneša, dakle sve unutar obitelji, ili društvene sredine uske, kao što je Dubrovačka luka. Na temelju svega rečenog, zaključite što je moderna drama. Moderna se drama razvija od druge polovine 19. stoljeća, u rasponu od realističko-naturalističke do lirske, odnosno poetsko-simboličke drame preko filozofske do avangardne drame. Začetnici su ruski dramatičar Anton Pavlović Čehov i norveški dramatičar Henrik Ibsen. U modernoj drami pozornost se prebacuje s dramske radnje na psihologiju likova. Nora, Jele i Pavle psihološki su oblikovani likovi koji se mijenjaju pod utjecajem okolnosti. Unutarnji sukob u njima samima jači je od vanjskih sukoba s drugim likovima. Nakon svega rečenog, došlo je vrijeme da predstavite svoje te tablice. Odnosno, da predstavite svoje stavove vezane uz tvrdnju s početka videolekcije. Dramatičari Henrik Ibsen i Ivo Vojnović stvorili su u svojim dramama Nora, Ekvinoci i Suton ženske likove koji se bune protiv obespravljenog položaja žena u društvu u kojem žive. Svoje odgovore, to jest svoje stavove, možete izložiti u razredu te pokrenuti raspravu. Pokušajte napisati jednu dramsku situaciju u kojoj će se dogoditi trenutak pobune ženske osobe kojoj nije dopušteno obrazovanje. Ili možete odabrati jednu od ponuđenih triju dramskih situacija, ili Noru, ili Ekvinoci, ili Suton, i odglumiti u razredu.
U izradi video lekcije koristila sam se sljedećim izvorima koje preporučam i vama. Do sljedeće video lekcije srdačno vas pozdravljam.